Rađam brane. Dvije loše cigle. Kada smo 1983. godine kupili zemlju za manastir, ostali smo bez ičega. Bili smo u dugovima. Na parceli nije bilo zgrada, čak ni šupe. Tih prvih tjedana spavali smo na starim vratima, koje smo jeftino kupili na otpadu. Pod sva četiri ugla podmetnuli smo cigle kako ne bi ležala na zemlji. Nije bilo madraca, naravno. Mi smo šumski monasi. Starješina je dobio najbolja vrata, sasvim ravna. Moja vrata bila su grbava, s popriličnom rupom u sredini, gdje je inače bila kvaka. Bilo mi je drago što je kvaka skinuta, ali tako je ostala rupa na samoj sredini mog kreveta od vrata. Šalio sam se kako sad ne moram ustajati iz kreveta da bih išao u toalet. Ipak, ostala je žalosna činjenica da je kroz tu rupu puhao vjetar. Nisam baš mnogo spavao tih noći. Bili smo siromašni monasi kojima su potrebne zgrade. Nismo imali novac da angažiramo zidara, već sam građevinski materijal bio je dovoljno skup. Zato sam morao naučiti zidati. Kako se priprema temelj, kako se radi beton i redaju beton i cigle, kako se podiže krov, obavljaju vodoinstalaterski poslovi, sve odreda. Prije no što sam se zaredio, bio sam fizičar i profesor u srednjoj školi, pa nisam uopće bio naviknut na fizički rad. Poslije nekoliko godina prilično sam se izvještio u tom znanju, čak sam svoju ekipu prozvao budističkom građevinskom firmom. Ali kad sam tek počinjao, bilo je veoma teško. Možda izgleda jednostavno postaviti ciglu, malo betona ispod, kucnete ovdje, kucnete ondje. Kad sam počeo redati cigle, kucnuo bih jedan ugao da bi ga poravnao, a na to bi drugi skočio. Onda bih kucnuo taj drugi ugao, a cigla bi se pomakla u stranu. Kad bih je vratio na mjesto, prvi ugao bi ponovno štrčao. Za ne povjerovati. Budući sam bio monah, imao sam strpljenja i vremena koliko god treba. Pazio sam pozorno da svaka pojedina cigla bude savršeno namještena, ma koliko to dugo trajalo. Na kraju sam završio svoj prvi zid od cigala, pa se odmakao da mu se divim. Tek tada primijetio sam. O ne, promakle su mi dvije cigle. Sve ostale bile su lijepo poravnate, ali ove dvije bile su potpuno nakrivljene. Izgledale su grozno. Kvarile su čitav zid, potpuno ga upropastile. Dotle se cement već stvrdno i nisam mogao izvaditi te dvije cigle, pa sam pitao starješinu mogu li srušiti cijeli zid i početi zidati iz početka. Ili mogu li ga u potpunosti razbiti. Sasvim sam zabrljao i bilo mi je veoma neugodno. Starješina je rekao, ne, zid mora ostati baš takav. Kada sam vodio prve posjetitelje kroz naš manastir u začetku, uvijek sam pokušavao ne voditi ih pored moga zida. Nisam htio da ga itko gleda. A onda jednog dana, možda 3-4 mjeseca nakon što sam ga završio, bio sam u pratnji jednog posjetitelja i on je nažalost vidio taj zid. Lijep vam je taj zid, rekao onako usput. Gospodine, rekao sam iznenađeno, jeste li vi ostavili naočale u autu? Imate li inače problema s vidom? Zar ne vidite ove dvije loše cigle koje kvare cijeli zid? Njegov odgovor potpuno je promijenio moje mišljenje o tom zidu, o meni samom i o mnogim drugim aspektima mog života. Rekao je ovako. Da, vidim te dvije loše cigle, ali vidim i 998 dobrih. Bio sam zapanjen. Prvi put za više od 3 mjeseca mogao sam vidjeti sve ostale cigle u tom zidu, neovisno o dvije pogrešno postavljene. Iznad, ispod, lijevo, desno od loših cigala bile su dobre, savršeno postavljene cigle. Što više, savršenih je bilo mnogo, mnogo više nego loših. Ranije su moje oči uvijek vidjele samo te dvije greške, za sve ostalo bio sam slijep. Zato nisam mogao podnesti gledati taj zid, niti da ga itko drugi gleda. Zato sam htio uništiti ga. Kad sam vidio dobre cigle, zid mi nije izgledao tako loše. Bio je, kao što je rekao onaj posjetitelj, lijep zid. I dalje je tu, 20 godina kasnije. Ali ja sam već zaboravio gdje su one dvije loše cigle.
došlo doslovce, više ni ne mogu vidjeti tu grešku.